Razgovarat ćemo o tome kako će se sve ovo što se događa odraziti na ekonomski dio ne samo Hrvatske nego cijelog svijeta. S nama je u ovom trenutku Ivan Brodić, urednik portala Energy Press. Dobar dan, dobrodošli u program N1 televizije. Dobar dan vama i gledateljima. Kolega Brodić, evo, idemo odmah krenuti sa cijenama. Znam da ste ih pratili, prateći vaš portal. Dakle, burzovna cijena plina u Europi samo jučer porasla je za 35% i premašila 1400 dolara za 1000 kubičnih metara. Pokazali su podaci londonske burze. Što konkretno to znači? Dakle, što može očekivati gospodarstvo, a onda potom naravno i fizička osoba? Pa naravno, to će biti značajan udar na gospodarstvo, odnosno značajan udar i na cijene plina za kućanstva, s obzirom da se cijena plina formira, važan čimbenik za formiranje cijene plina je cijena na referentnim burzama, to je u svakom slučaju ova londonska i nizozemska burza. Nešto će smanjiti taj udar ove mjere koje je već vlada do sada donijela. Međutim, nalazimo se u početku ožujka počet će ugovaranje cijena i za industriju i za kućanstvo za sljedeće razdoblje koje počinje od 1. travnja. Za to će biti referentne upravo ove cijene i bojim se da slijedi cjenovni udar na već postojeću inflaciju. Nisam optimist. Da, jučer se već ogradio i ministar Ćorić rekavši da više nema manevarskog prostora. Tako je, zapravo on je jučer ispravno rekao da nestašice plina, odnosno energenata, o nestašicama u ovom trenutku ne možemo govoriti, ali pitanje je po kojoj cijeni ćemo će nam biti isporučene. To je tako, trenutno je takva situacija i u ekonomskom dijelu, govorimo o inflaciji, u ovom geopolitičkom dijelu koji značajno utječe na burzovna kretanja, odnosno uvijek utječe na cijene energenata. Cijena plina se formira vezano uz tržišne uvjete, vezano uz cijenu plina na referentnim burzama. Za Europu su referentne burze u Londonu, u Nizozemskoj i u Austriji. Na tim burzama raste cijena plina, raste gotovo u cijelom svijetu, ali ovdje posebno zbog geopolitičkih previranja kojima smo svjedoci. Vezano uz to formirat će se i cijena za sljedeće razdoblje, pogotovo za kućanstva, nešto će tu cijenu smanjiti ove vladine mjere koje su donešene prije nekoliko tjedana, odnosno desetak dana, vezano uz smanjenje PDV-a, vouchere za proširenje vouchera za energetsko siromaštvo, ali ne vidim previše prostora da se taj udar u potpunosti anulira. To će u svakom slučaju se odraziti na daljnji rast, i maloprodajnih cijena, daljnji rast cijena industrijskih proizvoda i, kažem, inflacija nas kroz sljedeće razdoblje neće mimoići, odnosno već je ovdje, ali nekakav njen značajni rast. Da, ne očekuje nas ništa dobro sudeći prema ovome. Jučer je i dakle barel nafte prešao još jednu psihološku granicu, to je 105 dolara. Samim tim, ovo što ste spomenuli, dakle uz plin i uz naftu lančana poskupljenja su neizbježna. Tako je. Vidjet ćemo kako će vlada reagirati i na to. Slijedi daljnji rast cijena nafte, vjerojatno će rasti još prema gore. Danas je neznatno spuštena cijena, međutim vidjet ćemo i kako će se formirati cijene naftnih derivata. Na mediteranskom tržištu se to obično događa tjedan do dva nakon što se dogodi na globalnim tržištima. Vlada je fiksirala cijenu određenih naftnih derivata, premium goriva nije.
I tu je zapravo iscrpila taj dio onoga što može učiniti. U ovom trenutku bi trebalo razmisliti da se udar, cjenovni udar i u tom smislu počne smanjivati u dijelu vladinih, odnosno državnih apetita kroz određene trošarine, jer u njima imamo neke koje su vezane uz infrastrukturu, vezane uz autoceste recimo, ali imamo i neke kojima pokrivamo neke od luksuznih sektora u smislu toga što nam ti sektori proizvode gubitke. U cijeloj ovoj situaciji vezano uz krizu energetsku i cjenovnu u kojoj se nalazimo, vlada bi morala razmisliti o tome da smanji barem donekle trošarine i time anulira dodatni udar na gospodarstvo. Da, vidjet ćemo samo imali tu prostora s obzirom na sva ona obećanja koja je vlada dala pojedinim ciljnim skupinama, ipak netko taj novac mora u proračun nadomjestiti. Ali idemo jasno, se sad malo vratiti. Slušam. Jasno, svaki glas košta. Jasno. Idemo se mi vratiti na ovu veliku, dakle, stratešku igru koja je sada u tijeku s obzirom na stanje u Ukrajini, na rusku invaziju. Dakle, očekivalo se dugo obraćanje američkog predsjednika Joea Bidena oko sankcija, ali unatoč tome, dok se to čekalo, što se tiče Sjevernog toka, izrekao je da poziva sve sudionike da obustave svoje radnje što se tiče Sjevernog toka 2. Međutim, njemački kancelar Olaf Scholz to je učinio puno prije. Neki su čak rekli da nisu to od njega očekivali, da su očekivali da on puno blaži igračno. Pokazao se dosta jakim u toj cijeloj konstelaciji snaga. Što će to značiti za opskrbu plina zemljama koje su vezane direktno za projekt? Pa dobro, što se tiče gospodina Scholza, on je samo produžio prolongiranje certificiranja projekta. Naime, projekt je trebao dobiti svoj završni certifikat sredinom ove godine. Tu proceduru je gospodin Scholz zapravo zaustavio. Vezano uz ovu cijelu situaciju koju je učinio Vladimir Putin intervencijom u Ukrajini. Pitanje u tom cijelom projektu nije samo ruski Gazprom, tu je i puno zapadnih kompanija koje će u svakom slučaju pretrpjeti određenu štetu, poslovnu štetu. Vidjet ćemo kako će se cijela ta stvar dalje razvijati. Što se tiče opskrbe, u svakom slučaju imamo izazovno razdoblje ispred sebe, iako plin nije u potpunosti prestao teći. Neposredno pred intervenciju čak je i ukrajinski tok bio djelomično popunjen, turski tok radi. Na sjeveru imamo određenih problema, sjeveru Europe bit će određenih problema, ali sjeverni tok 1, prvi profil još uvijek radi. Vidjet ćemo teško je reći u kojem smjeru će se sve to dalje razvijati. Sankcije su tu, međutim, kao što smo vidjeli, Rusija još uvijek nije isključena niti iz međunarodnog platnog prometa, niti iz ove trgovine energentima u potpunosti. Pitanje je hoće li se to zapravo i dogoditi. Ono što svi upozoravaju i na zapadu i kod nas, ministar Ćorić jučer, plina će svakako biti, jer kad pogledamo od početka te ukrajinske krize, od nekakve inicijalne faze do danas, znači govorimo o kraju prošle godine i početku ove, zapravo kumulativno glavni uvoznik plina u Europu su tvrtke iz Sjedinjenih Američkih Država. Tako da plina u svakom slučaju ima i bit će ga, ali je pitanje po kojoj cijeni. Ono što bi moglo biti izazovno za industriju, zbog toga što industrija ipak, pogotovo u zemlji koja je lokomotiva europske industrije, govorimo o Njemačkoj, industrija ipak ovisi o
plinu koji je kopnenim putem kad dolazi nešto jeftiniji. Ne zaboravimo, Njemačka je zatvorila prije nekoliko mjeseci zadnje svoje nuklearne reaktore, tako da tamo bi moglo biti određenih problema, iako njihov ministar gospodarstva prije nekoliko dana je rekao da Njemačka zapravo može izdržati u potpunosti bez ruskog plina. Je li to zapravo nekakvo umirivanje javnosti ili je to stvarno tako, teško je sada procijeniti. Da, ili je stvarno pitanje to da veliki igrači izdrže, a manji poput nas se snalaze na način na koji se mogu snaći, točnije trpe kućanstva i industrija. Točno, samo sam još htio reći vezano uz nekakve alternative za ruski plin. U ovom trenutku, osim tog ukapljenog plina iz SAD-a, u nekakvom kratkom roku posve sigurno da će biti nekakvih izazovnih situacija, međutim na nekakav srednji rok i poboljšanjem kvalitete sustava ukapljenog plina, odnosno prihvata ukapljenog plina, takva stvar bi se mogla anulirati. Samo pitanje je koliko će sve to koštati i koliko će to sve utjecati na cijenu plina. Možemo zaključiti što se plina tiče da za neko vrijeme razdoblje jeftinog plina je zapravo iza nas. Da, puno očito dobrih stvari iza nas. Idemo se dotaknuti još jedne stvari u ovom našem razgovoru, a to je sankcije prema bankarskom sektoru. Dakle, jasno je da se išlo na udar prema ruskim bankama, VTB-u i Sberbanci. Malo čas sam dobila fotografiju ispred jednog bankomata u Zagrebu gdje se stvorila ogromna gužva. Ljudi pokušavaju podići novac jer vjerojatno smatraju da novca više neće biti. Kako gledate na sve to skupa? Pa dobro, što se tiče ove situacije koja se pojavila ispred poslovnice Sberbanke u Zagrebu, to je pomalo razumljiva, ali pomalo iracionalna situacija zbog toga što je poslovanje Sberbanke prema građanstvu prodano, više nije u vlasništvu Sberbanke, nego u vlasništvu poslovnog subjekta iz Srbije. Tako da ta situacija je pomalo iracionalna i učinit će, ako ništa drugo, reputacijsku štetu tom novom sustavu. S druge strane, Sberbanka i VTB banka još nisu pod sankcijama. Sberbanka će to i puno teže doći pod te sankcije ako govorimo o ovom poslovnom subjektu koji je suvlasnik Fortanove grupacije, zbog toga što ta podružnica Sberbanke ima sjedište u Beču. VTB banka je drugi par rukava, ali još uvijek te dvije banke nisu pod sankcijama zbog toga što nisu, prema podacima zapada, nisu uključene u financiranje vojnih aktivnosti ruske vojske. Hoće li biti u budućnosti, teško je reći. Meni se čini da bi za to zapad se trebao odlučiti na krajnju mjeru isključivanje Rusije, odnosno svih ruskih subjekata iz sustava platnog prometa, što bi nanijelo značajne gubitke ruskoj ekonomiji. Međutim, oni bi to mogli pokušati anulirati u suradnji sa kineskim platnim prometom, jer ne zaboravimo, Peking je razvio vlastitu infrastrukturu u tom smjeru. U ovom trenutku za Fortenovu nema nikakvih izazovnih trenutaka što se toga tiče. Vjerojatno neće ni biti, zbog toga što neće Fortenova biti pod sankcijama, nego vlasnici njihovih, neki od vlasnika njihovih udjela,
Tako da kako će oni kasnije raspolagati svojom dobiti i tako dalje, to zapravo za samo poslovanje osim reputacijske štete u ovom trenutku neće dobro. biti nikakvih problema. Dobro. Evo. Evo, idemo još samo za kraj zajedno pogledati. Bila je naravno naša ekipa pred ovim bankomatom kojeg sam spomenula. Idemo čuti što ljudi kažu, pa onda samo kratak komentar za kraj. Idemo čuti zajedno. Evo što kažete, je li ovo uobičajeni red pred bankom? Pa nije uobičajeni, naravno da nije uobičajeni, to je takva izvanredna situacija i evo ljudi su došli uzeti svoj novac. Znači podižete sve sa računa? Ha da, podižemo, stavit ćemo otvorene račune pa ćemo transferirati na neke druge račune pa ćemo vidjeti šta će biti. To je sigurno, sigurno? Da, naravno. A mislite li stvarno da će doći da ćete biti u opasnosti ili je to baš onako za svaki slučaj? Pa mislim da će biti trzavica na financijskom tržištu, ali u krajnjoj liniji mislim da će se to stabilizirati jer tu su neke veće igre u pitanju. Kad se zatvori SWIFT, onda... Pa to čini se sljedeći korak. Da, onda će se zatvoriti vjerojatno i nafta i plin iz Rusije, pa onda ne znam kako će Austrijanci, kako će Talijani, kako će Njemci. Južni tok će vjerojatno ostati prema Kini, prema Mađarskoj, je rekla već svoje što je rekla, jel? Ne znam. Dakle, priča za veliki... U ovom trenutku tražite novu banku? Pa da, da, da. Mislite da će to raditi i drugi komitenti u Hrvatskoj? Ja vjerujem da da. Ja vjerujem da da, jer iz nekakvih tako izvora imam da otprilike situacija kao kad je bio raspad Jugoslavije. U jednom trenutku će biti škare i... No, teoretski Sberbanka u Hrvatskoj je hrvatska banka i trebala bi imati da. Dovoljno novca i za svaki slučaj, sve su prema HNB-u, sve su hrvatske banke navodno sigurne u slučaju nevolje, ali opet ne možete baš staviti ruku u vatru. Slažem se sa vašom konstatacijom, ali mislim da je ipak vlasništvo rusko i ako dođe do takvih nekih poremećaja na financijskom, globalno na financijskom tržištu, pitanje da li će oni moći poslovati više. Od druge strane, ova banka je i glavni vlasnik Fortenove, bivšeg Agrokora. To je već druga priča. Najveće hrvatske kompanije i dalje. To je već druga priča. To nećemo ići tako daleko. Da, nećemo. Da. Molim. Evo, kolega Brodić, još zaključak za kraj. Evo, nismo uspjeli razbiti ovaj mit. Čini se, to smo tek učinili nakon što su ljudi već pohrlili ka bankomatu. Pa dobro, bankarski sektor, bankarsko poslovanje je poslovanje koje zapravo ovisi o povjerenju zbog toga što iluzorno je očekivati da banka ima baš svaku kunu koju ste vi tamo uložili, zbog toga što se banka bavi i nekakvim investicijama i plasmanima. I ne bi ovo bio prvi put pa ni u Hrvatskoj da ovakva emotivna situacija sruši poslovanje neke banke, usprkos garancijama, odnosno osiguranjima iz Hrvatske narodne banke. Nadam se da do toga neće doći, ali kako vidim, naravno ljudi prate vijesti i prilično su emotivni, što je posve razumljivo. Da, svi emotivno dosta reagiraju na sve što se događa. Hvala vam puno na ovom uključenju, bit će prigode još za razgovor. Hvala puno još jednom. Hvala vama.